Dobrodošli u Kulturu s nogu, dragi gledatelji. Danas Mija Pervan, književna prevoditeljica, ugledna gošća, jako mi je drago pozdraviti na početku emisije, i dobitnica nagrade Iso Velikanović za književno prevođenje, nagrada Ministarstva kulture, jako, jako visoko priznanje. Nažalost, 29. ožujka, kad ste trebali proslaviti uz čašicu pjenušta i tako dalje, bilo je vrijeme korone, ali pretpostavljam da će ipak biti neka svečanost. A biti će. Evo, javili su mi nedavno da neće biti na jesen, nego će biti 19. ovog mjeseca u NSK. A ne u arhivu. Ne u arhivu, ali baš sam htio reći da je stradao je arhiv, nažalost, prekrasna secesija. Vi ste prevodili mahom sa engleskoga jezika, ali tako i sa francuskoga također. I sa francuskoga. Ali ste preveli neke ključne knjige s francuskog, recimo Gospođu Bovary i Maloga princa, čuvenoga knjigu za djecu, za odrasle, za srednje. I još mnoge druge, nije samo naravno, princ. Naravno, ja sam sad te dve istaknuo. Ema Bovary, da. I ovaj, jesam. Je li to bila, kako ste sad odlučili koliko ćete sa engleskog, sa francuskog i tako dalje? Kako vas je vuklo to? Aha, pa gledajte ovako. Tu ja nisam imala glasa, nego kako su izdavači nekako, kad im je došlo do svijesti da, budući da sam prevela Malog princa, a njega sam prevela među prvim knjigama, onda su me počeli zvati i za francuski. Jel? I to je onda bio uglavnom njihov odabir. Ali vaš jezik je i ruski također, nije li? Moj jezik je i ruski, ali s ruskog nisam prevela nikad, nisam među koricama. Ali ste ruski predavali, koliko sam pročitao, na školi stranih jezika zajedno s engleskim. Da. I to neko vrijeme, jel? Ne tako kratko. Neko vrijeme, onda mi je dosadilo, jer to su vam bili inženjeri koji bi došli naučiti prvo ćirilicu. Naravno, jeli, i onda neke riječi stručne, i kad bi to naučili, otišli bi. Znači, ja sam svake godine onda uvijek imala prvi stupanj gdje učite ljude reći ja sam, ti si i tako dalje. Da, tako onaj film Beskrajni dan kad se stalno situacija ponavlja. Tako, tako da, da. Kakvi su Hrvati u stranim jezicima? Jel dobro uče, jel su talentirani? Hrvati su izvrsni u stranim jezicima. Poznato je u lingvistici da mi, slavenski narodi, imamo neke, sad ja ne znam točno stručno to nazvati, je li to glas vjerojatno, je li, koji pokriva većinu ovih glasova u stranim jezicima koji ne postoje u nas. Ali mi to onda možemo imitirati. Tako da su, kad nauče, jako dobri, za razliku od Francuza. Francuzi su katastrofa, bilo koji jezik da govore. Pa to je uvijek kao Italijani, ali uvijek Italijani, u humorističnim serijama, kao što alo, alo, recimo, alo, tako, alo. Te engleski govori s francuskim naglaskom, kao jutar, i tako da. Tako dalje, to je to. Ono što me fasciniralo kod prevoditelja i što bi mene užasavalo da se time bavim je ta silna količina ljubavi i strpljivosti. Nema tu mjesta za nervozne ljude. Nema. Kako nalazite tu strpljivost danima, tjednima, mjesecima, godinama nekad biti nad jednim dijelom? Da. Strpljivost je rezultat onoga primarnog motiva, a to je ljubav prema tome poslu. Jak, to je strast, to je obsesija. To je nešto što za one koji se u to jedan put zaljube, vi se toga više ne možete osloboditi. Vi bez toga ne možete živjeti. Jel? Prema tome onda ništa nije teško, ni neprospavane noći, ni bolna kralježnica, ni vid koji slabi, ništa. Važno je da bude točno onako kako bi se vama činilo da je najbolje. Evo. Je li ta strast u tome da se ljepota jednog književnog teksta prenese u drugi jezik? Je, naravno. A to je novo djelo u stvari. Smatrate li se, kao što danas je uobičajeno reći, da su prevoditelji u stvari koautori djela? Da, pa to je točno. Jel? Mi pretačemo, jeli, strani jezik u svoj jezik, ili kao što je Velikanović rekao ovako malo romantično, mi u zlatnu čašu našeg jezika pretačemo tuđe vino. Da. Naravno da je. To je jedna vrst suautorstva. Jel? I zato je prevodilacima uvijek žao kad u kojekakvim člancima, kritikama i tako dalje
dobijete naslov knjige, recenziju knjige i to, ali se ne kaže ko je preveo. Knjiga se prevela sama od sebe. Da, Palac neba ili tako. Evo, meni se to upravo nedavno dogodilo u jednom vijencu koji je, molim lijepo, ipak jedno glasilo za kulturu. Stari časopis za kulturu, tako je, baš je proslavio i obljetnicu. No, da, nisam mislio da se to događa, znam da je to nekad možda davno bilo, ali nekako danas sad ipak sve manje, ali vidite, respekt. Ipak ima, da. Jer M je mali honorar, pa ako se još ne spomenu, onda što ostaje? Luz, je li da. Je li bilo neko djelo gdje ste požalili što ste počeli prevoditi i htjeli ste odustati? Bilo je nekih gdje sam odustala od početka. Mm-hmm. Dakle, nije već bio proces. Ali sam u zadnjem romanu koji sam prevodila, od ovog Kamela Davuda, Alžirca, duboko sam u njega zagrizla, ali sam žalila što sam ga uzela, jer je to od svih 50-ak romana koje sam ja prevela, meni bio na kraju moje karijere, jeli, najteži. Ne možemo reći baš šećer, gorki šećer za gorki kraj. Gorki šećer na kraju, da. Pročitao sam jednu anegdotu koju ste naveli u nekoj prilici, da jedan put niste znali što je autor htio reći jednom sintagmom, pa ste, bio živući autor, pa ste ga pitali, a onda je on rekao da ni on ne zna. Da se ne sjeća. Kako ste onda to riješili? Da. Onda sam izmislila svoju riječ, jer ako njemu nije briga, onda nije ni mene. Da. Ali mislim, naravno da je to bilo u kontekstu, nije to bila sad neka moja izmišljena riječ. Ja sam pokušavala pogoditi, pa najbolje što sam našla, to sam stavila. A sad se ni ja ne sjećam. Ko mu je kriv, rekli bi, jel' tako? Da. I još samo za kraj ću vas pitati, volite knjige za djecu prevoditi, slikovnice i to, jel' da? Ne samo slikovnice. Ja sam u početku, da, prihvaćala dosta slikovnica, ali sa velikim užitkom sam prevodila dvije kultne knjige engleskog djetinjstva za englesku djecu, a to vam je Vjetar u vrbama, Kennetha Grahama, koju knjigu toplo preporučam svim roditeljima koji imaju djecu od 8 na dalje godina, a u kojoj uživaju i odrasli, i Winnie the Pooh, jel? Medvedić Winnie, zvani Pooh, koji je komercijaliziran sada i tako dalje, ali pravi Winnie Pooh ima u sebi Poohovu filozofiju i ta filozofija je ono što je zanimljivo kod toga Mede. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama. Cijenjeni gledatelji, vraćamo se na našu, ne mogu reći omiljenu, tužnu temu, stvari koju ćemo u više emisija uvijek imati, a to su problemi obnove Zagreba. Tu postoje i neke nove ideje. Poznat pod nazivom Kukovićeva kuća, zapravo je najstariji stambeni blok Donjega grada. Nakon 2 godine gradnje, graditelj Ivan Plohberger završio ga je 1874. kao prvi donjogradski stambeni blok sa stanovima za službenike. Omeđen Hebrangovom, Gajevom, Preradovićevom i ulicom Ante Kovačića u najužem zagrebačkom središtu, danas ima žutu naljepnicu. Većina je stanara iselila, ali onaj koji dalje na broju 11 ima svoj radni prostor, naš je ugledni fotograf Damir Fabijanić. Uzimajući u obzir svu raznolikost problema vezanih uz obnovu, predlaže svojevrsnu paradigmu obnove za većinu donjogradskih zgrada. Vlasništvo je nešto što mi tvrdimo, recimo, etažiranje. Mi nismo mogli napraviti etažiranje ovog stubišta, jednostavno zato jer se to promatra kao cijeli blok. Kakve ja imam veze da etažiram moj tavan sa zgradom preko puta koja je u drugoj ulici. Dakle, sve su to neki problemi koji su uz dobru volju, ne samo dobru volju, nego koji se u suočenje sa stvarnim problemima mogu itekako brzo riješiti. Da su gradske i državne institucije zakazale jer nisu bile spremne za potres za koji smo znali da će se jednom dogoditi, Zagrepčani već jako dobro osjećaju. Ljudi su u očaju sami počeli obnavljati, dakako, bez sistemskih rješenja. Fabijanićev prijedlog za financiranje sistemske obnove primjenjiv je na mnoge donjogradske zgrade. Svi tavani u ovom bloku su slobodni. Recimo, zašto se oni ne mogu komercijalizirati, od tih novaca se može financirati i tako dalje. Samo to je nešto što definitivno mora biti usklađeno zakonski i što jednostavno treba pokazati dobru volju u svim
smislovima i svim strukama za rješenje problema, a ne za onemogućavanje problema. Ključno je pitanje što zapravo želimo, kaže umirovljeni profesor Arhitektonskog fakulteta Dražen Juračić, savjetnik na izradi Fabijanićeva etalona. Moguće je razmjerno jednostavno doći do, kako se to kaže, statusa quo ante, ne? Da bude kao 21. ožujka. Ne? Sistemsko pitanje je naravno za ovu, koja je posebno vrijedna, i za mnoge druge posebno vrijedne zgrade, je li to dovoljno i je li to pametno? Gledajući širi kontekst kvalitete života, argumentirano tvrdi da je nakon zadnjih 20-30 godina zapuštanja i neulaganja gradu potrebna modernizacija i za to postignut društveni konsenzus. Nove tehnologije usavršene su nakon potresa u Italiji, ali su iznimno invazivne i dakako iznimno skupe. No bude li obnova Zagreba bila samo kozmetičke prirode i bez većih ambicija, slijedi već poznati scenarij. To vodi u smjeru da se Donji grad pretvara u slam i da i dalje gubi svoju vrijednost, dok ta vrijednost ne bude tako niska da će neke korporacije moći otkupljivati cijele zgrade i popravljati. Činjenica koju treba ipak uzeti na znanje je ta da kvadratni metar središnjeg prostora u glavnom gradu države koja je članica Europske unije prosječno vredi 5, 7 do 12 hiljada eura. Činjenica je da je vrijednost tog istog, te iste pozicije kod nas pala na ispod 2000 eura. I to je činjenica. I činjenica je da su ekonomski tokovi i snaga kapitala nešto na što treba ozbiljno računati u svim akcijama. Upravo zato Fabijanić paradigmu obnove temelji na mogućnostima racionalne potrošnje. Međutim, ova priča je upravo zato dobra, zato što se svojim prvim smjerom može pokazati kako napraviti to jeftinije, kako to napraviti organizirano, dakle kako taj etalon postaviti. Dakle, prozori su tu ovakvi, vrlo slični su cijelom Donjem gradu, dakle to je nešto što ako neko naruči isti sistem prozora 10.000 komada, pojedinačna cijena će biti puno jeftinija nego ako neko naruči 5 komada za svoj stan. Tu je sad pitanje, mislim, obnove u tome da se na razuman način poveća izgrađenost, da se tim kapitalom koji se dobije od cijene te mogućnosti da se tamo gradi, jel, obnovi fond, ne? Da se očiste blokovi koji su uglavnom, ne? I uzurpirani i potpuno substandardni, osobito gdje se stanuje. Reakcije struke su jako dobre, a početak bi dakako trebala biti institucionalizacija obnove. To vi kao i ja znate da struktura tih institucija, a i njihov personalni sastav, to onemogućuje. Dakle, mi znamo da grad Zagreb niti organizacijski, niti personalno to ne može napraviti. Mislim, ja sam već tako star da mi je lako i ugodno govoriti istinu. Okolnosti korone koje smo proživjeli, nadam se da više nećemo, donijele su i neke neočekivane situacije. U našoj sredini su se zatekli ostali ljudi koji možda nisu u taj trenutak trebali biti tu. Među njima je naš proslavljeni bariton Matija Mejić. Matija, izvolite. Koji se zateka u Zagrebu i tu je još kratko jedno vrijeme. Je li vas korona omela dosta u vašim planovima? Pa omela me u smislu tome da je sezona u mom teatru u Minhenu prekinuta, no evo startamo od 15. lipnja ponovno. Startamo sa nekim koncertima koji će biti prilagođeni manjem broju publike, sa nekakvim operama koji će biti malo komornije postavljene i tako dalje. Vaš teatar je, šta s teatar Am Gärtnerplatz u Minhenu, u predivnom trgu tamo. Trebao je, mislim, 20. svibnja biti Don Giovanni je predivna. Između ostalog. Ali spominjete, kad ste se već zatekli tu, jednu inicijativu, Hrvatski glazbeni zavod koji je taman bio obnovljen i onda je opet teško stradao, ali je pokrenuta jedna međunarodna inicijativa. O čemu je riječ? Za pomoć. Da, riječ je o jednoj inicijativi, naravno o skupljenju sredstava za obnovu Hrvatskog glazbenog zavoda. Ja sam bio
u Zagrebu i za vrijeme potresa 22. Taman sam u drugom mjesecu pjevao u glazbenom zavodu sa zborom HRT-a. Smo izvodili jednu veliku kantatu Dronjgova. Pa sam imao prilike pjevati u ovom novo obnovljenom HGZ-u. I bio sam zaista jako pogođen kad sam vidio i čuo od kolega da razmjere te katastrofe. I naravno kao student zagrebački sam od svojih početaka nastupao u HGZ-u. Zapravo to je jedna centralna glazbena dvorana u mom životu. Muzikferajn naš, jel da? Naš muzikferajn, tako je. I bio sam oduševljen kad su me kolege iz Beča pozvali da evo okupljaju jednu međunarodnu inicijativu. Radi se o našem pijanistu Petru Klasanu koji inače ima jedan ciklus koncerata koji se zove Konbrio u Beču i koji je sa violončelisticom finskom Linom Leijelom i sa hrvatskom flauticom Viktorijom Marijom Barać odlučio na neki način taj svoj koncertni ciklus posvetiti HGZ-u. Na takav način da je okupio različite glazbenike, što preko poznanstava, što preko poznanstava, preko poznanstava. Ljudi koji su se to skupili, koji su željeli na neki način pridonijeti svojim muziciranjem obnovi HGZ-a. I to će biti napravljeno tako da će postati jedan online koncertni ciklus od 1. do 17. 6. I svojim nastupima, 10, 15, 20 minutnim nastupima, ćemo mi zapravo svi skupa pozivati ljude zapravo za novčane donacije za obnovu HGZ-a. Kao mladog vas je oduševila opera. Nije to čest slučaj. Mladi ljudi obično naginju drugim vrstama glazbe. Jeste li bili usamljeni u tome ili bilo vas je još? Ne mogu reći da sam bio usamljen u tome. Ja sam odrastao u obitelju koje ne mogu reći da smo mi išli u operu, ali se za operu znalo i o operi se pričalo i puštali smo određene ploče. Naravno, Zrinski je bio na repertoaru i tako dalje. I kad sam doživio svoju prvu operu, sam je doživio, gledao sam Rigoletta u HNK-u iz prvog reda. To je bio jedan... iz prvog reda je uvijek nešto posebno. Bio sam jedno dva dobra tjedna u šoku nakon toga. Bio sam u društvu, znači imao sam i u gimnaziji Lucijan Vranjan koji sam išao je bilo ljudi koji su voljeli to slušati, kojima je to onda bilo neko novo otkriće. Pa i u tim zborskim krugovima u kojima sam sad kretao i pjevao od, ne znam, 14. godine, bilo je naravno ljudi koji su ili pjevali ili slušali operu, tako da ne mogu reći da sam bio ikad usamljen u tome. Nekada, to je bilo davno prije 30, 40, 50 godina, možda je opera bila malo i zanemarena, ali onda je doživjela procvat u svijetu i naravno sve operne kuće danas su prisutne i u kinima preko izravnih prijenosa i tako dalje. Jel još uvijek traje taj dobar trenutak opere? Iz mojeg osobnog iskustva je trend fantastičan. Mislim, ja poznajem ljude koji su ogromni operni fanovi koji doslovce svaki petak, subotu, nedjelju idu u drugi grad gledati neku operu. To su ljudi koji troše ogromne količine novaca. Da, to je i dosta skupo, jel? Da, u našim nekim razmjerima na operne predstave. Kad sam bio u Bregincu, na Bregincu Festspielu, gdje imate pozornicu na otvorenom od 7000 ljudi, tamo sam pjevao u Turandot. Mislim, cijene karata su sulude za naša nekakva hrvatska primanja. Ali činjenica... Što znači, recimo? Reći vam ovako, mislim da su najjeftinije karte bile 50 eura, kretale su se preko 500 eura, ali naravno to je onda uključilo cjelodnevni putovanje, svim namo, ne znam, nekakav steak dinner. Jasno, i tako dalje, tako dalje. Znači, cijeli jedan paket. To je stil života koji košta, jel? Tako je. I ja sam tad bio zaista frapiran, mislim da sam imao 12 predstava, ja. Bio sam zaista frapiran koliko ljudi, čak i kad je potpuni pljusak vani, stoje i to slušaju, sjede i slušaju, izvade kabanice kao da se ništa ne dešava. I zaista i nas umjetnike onda to tjera na jedan novi respekt, jer kad imate više od 5-6 predstava iste opere, onda to malo zna čovjek upast u neku kolotečinu. A zapravo kad znate da ovi prvi ljudi ispred vas su platili 100, 200, 300 eura za njihove karte ili da su ih čekali ne znam koliko mjeseci, onda to poziva na jednu odgovornost. I mislim da je danas... unatoč ovim nezgodnim vremenima, da su ljudi zapravo gladni jednog živog doživljaja muzike. Znači, ne nešto što je YouTube, nešto što je online, nešto su CD-i, nego zaista ljudi su danas gladni tog nekog živog doživljaja i dolaze ljudi opetovano na jednu te istu predstavu, što je zaista nevjerojatno. Odlično. I kad govorite, taj prekrasni bariton se osjeti. Hvala vam lijepa. Hvala. Cijenjeni gledatelji, sada ćemo na nekoliko minuta preseliti u svijet ptica.
Vijest da je u potresu uništeno nekoliko vrsta ptičjih eksponata, kojih više nema u prirodi, dovela nas je u Hrvatski prirodoslovni muzej. Ondje nas je dočekala bauštela, raskopani podovi, zakrpe, miris cementa, kao i pokoja razbijena vitrina. Muzej je zatvoren i prije potresa zgrada se doimala rasklimano. Onaj tko je u vrijeme noći muzeja hodao po ovim prostorijama zna o čemu priča. Gore na drugome katu je odjel ptica. U stručnoj terminologiji zbirka svlakova i preparata koju je tijekom 170 godina skupljalo 1200 istraživača, ali i običnih ljudi zaljubljenika u ptice. Tu su i one kojih u Hrvatskoj više nema. Droplje, bjelonokta, vjetronuša, plosnato kljuna norka. Dugačka je lista izumrlih, pa ipak prazna mjesta u vitrinama ne znače da smo izgubili te ptičje likove. Kustosica koja brine o pticama, biologinja Irena Grbac, utješila nas je, svi eksponati oštećeni u potresu su dobro i liječe se u radionici. Tako da će njihove replike uskoro opet u vitrine, još starije i ljepše. Što sam ja vidjela nakon što sam popisala štetu i pogledala kako to izgleda nakon tog prvotnog šoka, jer je to se izgledalo jako, jako loše. Imali smo u svemu i dosta sreće. Znači, police koje su padale recimo po kosturima, skupa sa kosturima preparata, na neki način su ostale ukošene, nisu poklopile lubanje ptica ispod sebe, tako da onda te lubanje su ostale sačuvane. Jel? Preparati ptica koji u ove tri prostorije pokrivu zapravo sve vrste sve ptičje vrste koje dolaze u Hrvatskoj, stradale su na način da su isto ostale pritisnute sa težinom gornjih polica i onda su im stradale najviše noge, kroz nogu su provučene žice u procesu prepariranja i onda su se te noge naprosto složile. Možda najupečatljivija je kolonija sova. Ovdje djeca, kao i mi, stariji, obavezno zastaju. Fascinirano. Boje, masivnost, pa onda taj sugestivan pogled. Tko bi rekao da nisu žive? Isti je slučaj kod drugih predatora. Nekima su krila još uvijek u akciji, pandže spremne. Zamišljamo i kako se obrušavaju na plijen negdje na Velebitu. Dobro je da su iza stakla. A onda vitrina s papigama. To je već prozor u egzotiku. Kod vrapčarki ipak nikad nije bio preveliki zastoj. Šteta, jer svaki je vrapčić neponovljiv na svoj način. Da li se nekako intimno vežete za te eksponate, pogotovo ove malo izražajnije, da tako kažem? Da, pa to svakako, mislim, ako radite 20-30 godina na zbirkama, ako se brinete, ako opskrbljujete sa svima što je nužno, da bi te zbirke ostale, ako velim radite, proučavate i tako dalje, radite sve poslove koji su poslovi kustosa, naravno da se vežete i naravno kad smo došli da nam je bilo užasno krivo i žao, pogotovo taj prvi čas kada je to bio sve kršilom i žao vam jer svaki preparat, naravno žrtvovana životinja, napravljen preparat, dakle nečiji trud, veliki rad tadašnjih naših prethodnika. Evo ga, i velim, preparati koji svaki od njih je prošao kroz moje ruke, tako da u prijašnjim poslovima, tako da da, naravno, postoji taj dio gdje nam je onako krivo što se to desi. U ovom su muzeju generacije i generacije osmoškolaca doživljavale inicijaciju u svijet životinja. Učili su ih voljeti i poštovati. Malo ih je stalo na jednome posjetu i veoma brzo svaki od eksponata postao bi stari prijatelj, uvijek isti, nepromjenljiv, fiksiran, u vječnome sada. Kaže da nema nezavisne filmske scene u Hrvatskoj. Jedan film koji je tako nastao, sa strane, rekli bismo, zove se F20, Arsena Ostojića, upravo je osvojio opet neke nagrade. Pozivam Arsena Ostojića, redatelja, da mi se pridruži. Film smo zajedno gledali na jednoj jako zgodnoj tribini u psihijatrijskoj klinici Vrapče, pošto oni imaju te tribine vezane uz film i psihijatriju. A F20 je, hoćete vi reći što je to? To je, u stvari, naslov filma ima dvojako značenje. F20 je šifra za šizofreniju. Znači, to je jedna stručna šifra koju koriste psihijatri. A u isto vrijeme je to i ime glavnog lika u igrici kompjuterskoj koju on igra tijekom čitavog filma. Stani, majko! Javi se! Nović,
ću je polomiti kad je uvati. Ma to si trebao i ranije, ajde, molim te. Film je nastao, kažem, mimo službenih kanala, da tako kažemo. Tako je, da. Pretpostavljam da je to bilo vrlo teško, ali odmah simpatično kad nešto se desi na ovaj nezavisan način. Upravo tako, rađenje srcem, rađenje strašću, mimo Havca, iako moram priznati, Havc je na kraju, nakon svega, ipak dao neke relativno male iznose za pomoć pri obradi filma i postprodukcije. Ali dobro, riješili su kesu. Pa jesu, da, to im se treba priznati, to je u redu, ali kažem, prvenstveno je nastao trudom mog partnera Hrvoja Vajića, mene i još jednog našeg partnera. Nešto smo malo novaca skrpili, što se kaže, i nastao je, ponavljam, trudom i žarom i strašću ekipe i glumaca koji su radili za vrlo malo, ako išta, novaca. Recimo, o kojoj najsvježijoj nagradi riječ ili najsvježijim nagradama? Pa evo, prije nekoliko dana došla je vijest da je film na festivalu, zove se Southern Cone International Film Festival, nekako kao recimo Južna točka, festival u Čileu, osvojio nagradu za najbolji dugometražni igrani film. To je lijepo. Mislim, nisam to ni očekivao, prijavili smo se. Kako to obično biva za festivale, prijavite se, platite onu kotizaciju i nadate se najboljem. Onda prvo dođe vijest, aha, ušli ste u konkurenciju, super. Konkurencija je bila 6 projekata iz svijeta, izabranih između, ja mislim, 800 filmova. Znači, dosta je uska. Recimo, respektabilno, i na kraju dođe vijest, dobili ste nagradu. Naravno, nisam mogli ići u Čile sada, ova situacija je takva kakva jest. Ali lijepo je da postoji neka dobra vijest u hrpi ovih loših, jel tako? Pa tako, tako da. Da. Film govori o mladim ljudima i otvoreno o načinu života, dakle o ovisnosti o kompjuterskim igricama, ali i o drogama. Također to ste sve nekako stavili unutra, jel? Pa to je primarno je neka vrsta ovisnosti o igricama, iako ni to nije suština filma. To je jedna ljubavna priča o dvoje mladi koji se, znači, upoznaju tijekom ljeta u Zagrebu. Ona je prisiljena da raznosi pice jer za svog oca, za njihovu malu pizzeriju obiteljsku, dok on kod kuće samo sjedi, igra igrice i naručuje pice. I tako se upoznaju. Ali ta ljubavna priča, ta mala afera, nažalost, prerasta u nekakav krvavi thriller. I to je bila naša namjera. Napraviti jedan, prije svega, zabavni, što bi rekli Amerikanci, entertainment. Zabavni film koji nema nekih pretenzija, nema nekih sad dubokih htjenja da govorimo o smislu života, iako vremenom pokazalo se da ima tu neke dublje potke. Korespondira s vremenom nekako, ne kažem da ste to htjeli, ali evo. Da, možda. Upravo to, mislim, vrijeme je korespondiralo sa filmom na neki način. Da. Iako moram priznati, kad sam odlučio taj film raditi po scenariju Hrva Sadarića, upravo je privukla ta njegova šizofrenost. Ajmo sad spomenuti jedan štikles, kako se kaže. Da. Hrvoje Sadarić je čovjek koji je u politici, državni dužnosnik, odnosno radio je u Saboru. I tako, dakle, ne osoba od koje bi očekivali da se u slobodno vrijeme bavi ovakvim stvarima. Točno, ali on je filmofil. On voli gledati filmove i uživa u njima. I iz te svoje strasti, a rekao sam vam prije, film je rađen sa strašću i srcem, iz te svoje strasti on je napisao scenarij koji se na neki način inspirira stvarnim događajima. I napravio je doista zanimljiv, odličan scenarij. I to je ono što me je privuklo i zato smo ga napravili. Još sam vidio mogućnost da se može snimiti sa relativno malo sredstava. I to je da ima taj neki duh nezavisnog filma. I pogotovo s toga što su glavne uloge mladi ljudi. Dakle, ne kažem klinci, da ne bi nekoga vrijeđao, ali mladi glumci od 20, od 20 godina. Da. Što je odlično. Njima su to prvi film. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Cijenjeni gledatelji, sada ćemo se zapitati u sljedećem prilogu što nam znači Trešnjevka, kvart u Zagrebu. Od krpenih pajaca, streljane i zaplaca. Otkako su prije nekoliko godina i same postale Trešnjevčanke, naime kustoski kolektiv Blok dobio je prostor u Ađijinoj ulici 11, intenzivno se bave temama tog najstarijeg i najvećeg zagrebačkog kvarta. S obzirom na svoju radničku povijest, Trešnjevka je doista kroz u razdoblju između dva svjetska rata bila prostor velikog kolektivnog organiziranja radnika. I ta jedna kultura solidarnosti, povezanosti, međusobne pomoći onih kojima je pomoć trebala je na neki način
i preživjela i prisutna je u tom identitetu, pa i u imenu zapravo same crvene trešnjevke o kojoj se i danas na taj način govori i pjeva. Ideja o muzeju kao da je bila posve logična. Naime, kustosice su pozvale svoje susjede da im donesu predmete, uspomene, fotografije, svoja sjećanja. Drugi krug prikupljanja održan je ovih dana u Tehničkom muzeju. Svi su predmeti fotografirani, razgovori snimljeni i kad se obrade, te će priče postati dio virtualnog muzeja susjedstva Trešnjevka. Donijeli su puno obiteljskih fotografija, uspomena vezano za njihovo radno mjesto, uspomene vezane za sport kojim su se bavili na Trešnjevci, čak i neke predmete proizvedene u trešnjevačkim tvornicama, kao što je recimo kaput iz nekadašnje tvornice Vesna na Novoj cesti, uniformu trešnjevačkih mališana. Dakle, to su neke uspomene iz djetinjstva, iz školskih dana ili najčešće sa radnog mjesta. Ima i nekih uspomena koje su vezane recimo za urbanizaciju Trešnjevke, neki urbani razvoj, kao što su razni planovi grada ili fotografije koje dokumentiraju izgradnju pojedinih naselja. Nas najviše nekako zanima zapravo period izgradnje Trešnjevke i negdje do 90-ih, s obzirom da je taj povijesni period nekako najviše i obilježio ono što još uvijek percipiramo kao neki identitet te crvene radničke Trešnjevke. I moram priznati da i jesmo prikupili najviše zapravo predmeta iz tog perioda. Jedan od partnera u ovom projektu je Tehnički muzej Nikola Tesla. Za proljetne tematske ture koje su se morale prebaciti u virtualno, priredili su onu vezanu uz industriju Trešnjevke, tvornice uz Savsku cestu u razdoblju od 100 godina. Nisu sve funkcionirale, naravno u isto vrijeme, ali ukupno je bilo više od 20 tvornica. Među njima neke koje su bile zaista poznate u cijeloj Austro-Ugarskoj, poput tvornice namještaja Bote Jermen, koja se nalazila na području današnjeg studentskog centra i u kojoj su proizvedeni zapravo neki od najljepših primjeraka historicističkog namještaja i koja je opskrbljivala zapravo najreprezentativnije prostore ne samo u Zagrebu, nego čak i u Beču, gdje je bila podružnica te tvornice. Zatim poznata tiskara Rožnjakovski drug, koja je kasnije nakon 45. preimenovana u Ognjen Prica, ili tvornica keksa i dvopeka Bizjak, koja je isto još uvijek danas dosta se ljudi sjećaju. Arhitektonski tim provodi istraživanje koje će rezultirati idejnim i prostornim planom budućeg muzeja. Taj idejni plan će dakako biti vrlo širok, obuhvatit će nekoliko mogućih tipologija za smještaj muzeja. Naime, unutar projektnog tima postoji jaka želja da ovo ne ostane samo web projekt, samo projekt na papiru, već da doista i zaživi kao jako potrebna, moram reći, kvartovska institucija. Virtualni muzej susjedstva Trešnjevka službeno će se predstaviti na jesen. Hoće li ovaj opjevani kvart dobiti i svoj stvarni muzej? Vidjet ćemo. Za to je sigurno potrebno više od stručnosti i entuzijazma. A sada nam dolaze dvije gospođe koje se u imenu razlikuju samo u jednom slovu. Ivona i Ivana. Moja kolegica Ivona Haller razgovarat će sa spisateljicom Ivanom Šojat. Pozdrav cijenjeni gledatelji. Čast mi je pozdraviti u studiju moju gotovo imenjakinju, pa imenjakinju Ivanu Šojat, osječku spisateljicu. Ivana, nakon 17 knjiga za odrasle, nazovimo to tako, i romana, i pripovjedaka, i prijevodne literature, i eseja, i poezije, i čak dvije slikovnice, odlučila si se napisati knjigu za mlade. I to odmah teška tema. Droga, ovisnost o jednoj novoj drogi koju se nalazi na tržištu, uličnoj drogi, osvježivači. Kako si baš završila u toj temi? Pa ja valjda uvijek udaram ravno u glavu, pa tako i s ovim. Uvijek se obračunavam s nekakvim problemima. A ovo je gorući problem, ne od danas, to je problem već cijeli niz godina. Osobito u Osijeku je to vidljivo, ali znamo da i u Zagrebu isti problem. Imali smo i smrt mladića prije nekoliko godina uslijed konzumacije osvježivača prostora.
Ja sam svakodnevno viđala djecu koja onesvještena leže na ulici, djecu koja spavaju na podu, djeca koja se ponašaju kao zombi, koji koriste tu drogu koja je izuzetno opasna, čak i ako im je na dohvat ruke ili baš zato što im je na dohvat ruke. Roman se zove Zmajevi koji ne lete. Zašto se zove tako? Zato što je to kodni njihov naziv, da ih roditelji ne uhvate kada se dopisuju. Oni, naime njih trojica prijatelja, kada bi išli konzumirati to u park, su slali poruku jedan drugom, idemo puštati zmajeve. Zanimljivo je, spomenula si roditelje. Dakle, roman je pisan u ih formi, pripovjeda Marijan, koji ima 17 godina. Njegovi roditelji su disfunkcionalna jedna obitelj, da tako kažemo, jedna klasična sada već hrvatska obitelj, ali po nečemu atipična. Majka je demon te obitelji. Dakle, majka je razaratelj obitelji i majka je na neki način izlazi iz stereotipa. Ne želi se brinuti za to dijete, želi imati svoj život, želi sa svojim dečkom Goranom živjeti dalje. I na neki način, to sam te htjela pitati, kako si se usudila drznuti u tu temu? Pa majke koja više nije. Pa dobro, ja sam poznata. Mene neki moji prijatelji šalju, zovu tvornica skandala. Mislim, u tom smislu da uvijek neprestano čačkam i diram te teme koje se baš ne diraju jer su previše opasne. Kod nas postoji taj mit o savršenoj majci. Mit o tome kako žena postaje majka u trenutku kada iz sebe istisne plod, kada rodi dijete. To je potpuna neistina. O tome se nitko ne usudi govoriti jer svaka majka je fenomenalna, genijalna, osjeća majčinski instinkt, ubila bi se zbog djeteta, poginula bi da zaštiti svoje dijete. To nije istina. Naime, koliko puta smo vidjeli i slušali priče nakon razvoda o očevima koji su tražili skrbništvo nad djetetom, ali jednostavno zbog cijelog tog psihološkog sustava koji je u nas jednostavno ukorijenjen, uvijek majka dobiva dijete. A ima očeva koji su puno bolje majke od majke. To je istina. Ja to kao majka troje djece kažem. Dakle, ima očeva koji imaju daleko razvijeniji instinkt majčinski od majke. Kao majka troje djece, jesu li vaša djeca čitala ovu knjigu? Jesu li bili prvi čitatelji ove knjige? Moja djeca uvijek čitaju, osobito moja kćer Selin, jer ona je na majku naslijedila ljubav prema pisanoj riječi. Oni su u fazi čitanja. Još nestrpljivo čekam njihovu presudu, o tome grickam nokte čekajući je. Da se vratimo na obitelj glavnog lika. Otac je nekakav apatičan lik koji je generalno dobrodušan, pokušava pomoći svom djetetu na način na koji može. Međutim, majka je ta koja dominira u romanu i koja nameće taj jedan, kako bi to nazvala, kod normalnosti. Moje dijete mora biti normalno. Ja želim da je moje dijete normalno. Ne želim priznati nikome da nije normalan i da je na psihijatriji na liječenju. Jesmo li svi pod tim terorom normalnosti i nekakvog privida sreće u našem društvu? Da se po cijele dane moramo baviti time da djelujemo normalno? Pa mi smo pod terorom sreće, apsolutno. Kada pogledamo društvene mreže, vi na društvenim mrežama ćete vidjeti nešto loše ako je nekom od osobi koja objavljuje, dakle na društvenim mrežama, netko umro. Do tada je sve savršeno. Ta osoba ide na idilična mjesta, izgleda fantastično, uvijek je nasmijana, vesela, vedra, prpošna, sve savršeno. Mi smo robovi sreće, mi smo robovi savršenog izgleda. Moramo izgledati besprekorno, ne smijemo imati podočnjake, čukljeve, celulit. Moramo biti genijalne osobe s kojima bi svako poželio družiti se. A zapravo nad kojim se svi zgražaju. Ljudima idem na živce savršenost. Ali svejedno želimo biti savršeni. Isto tako moramo biti normalni. Naši ljudi se i dan danas boje psihijatara. Dakle, tko god je ikada razgovarao s psihijatrom, taj je luđak, budala, zaslužuje biti u luđačkoj košulji. A Marijanova majka, premda ne mari za svoje dijete, ona ne želi da publika, da ljudi, susjedi, ljudi oko nje pomisle da je njeno dijete nenormalno. Jer samim tim je i ona nenormalna. Dakle, to je jedna paklena spirala koja nas povlači sve dublje i dublje, da sve više glumimo, a sve manje budemo ono što jesmo. Vjerujem da još nitko nije objavio na Facebooku da mu se dijete drogira. Kad smo mi odrastale, vi i ja, mi smo čitale knjigu Mi djeca s kolodvora zo. Sjećate se? Kako da ne. A današnja će generacija čitati ovu knjigu i informirati se o tome što se može dogoditi ako stvari krenu loše. Mislim da je to iznimno važno. Pa ja bih voljela to, jer doista ova knjiga progovara na vrlo otvoren način o stvarima koje se zbivaju
i koje se doista zbivaju. Dakle, ja sam iskoristila kostur stvarnosti za pisanje ove knjige. Sam razgovarala i sa mladima koji su kušali ovu vrstu droge, kao i sa psiholozima i psihijatrima. Dakle, to nije nekakva invencija moga bolesnog uma, nego je stvarnost. Negdje sam pročitala u jednom vašem intervju da vas najviše zanimaju luzeri kao glavni likovi, gubitnice. Dakle, osobe koje na neki način trebaju pomoć. Zbog čega je to tako? Pa zato što je najlakše prikloniti se jakome. Najjače je prikloniti se vođi nekakve grupacije, nekakvog klana. Najlakše je šutati onog koji je pao na pod. Najteže je istupiti iz gomile, pružiti ruku onome tko leži dolje i pomoći mu da se podigne. Jer samim tima pristupaš luzeru i postaješ jedan od tih gubitnika. Zapravo mislim da gubitnici zapravo stvaraju našu povijest. Neizravno. Kad ste spomenuli povijest, i povijest je jedna od tema kojima se na neki način opsesivno bavite u svojim romanima, sve ono što ratovi nose u Jom Kipuru, u ničijim sinovima, traume, velike traume. Zbog čega volite pisati o tim traumama? Odnosno, bolje, zbog čega je važno pisati o traumama? Pa, traume su ogromne rane na psihi. Rane na onom nevidljivom, ali koje nas čini ljudima kakvi jesmo. Mi s jedne strane vjerujemo u mit stvoreno ratovanjima. Većina ljudi uvijek ima onu sliku, pred sobom ima slike prikaza povijesnih bitki. Meni evo sad na pamet pada Kosovka djevojka. Dakle, gdje je sve savršeno, on umire čist, ona mu naljeva vodu. Bojno polje smrdi, nijedno bojno polje ne izgleda tako, nijedan umirući ne izgleda tako kako je prikazan na toj slici. S jedne strane vjerujemo u taj mit, a s druge strane smo mnogi od nas smo proživjeli stvarnost umiranja. Čak ni umiranje od starosti i bolesti nije lijepo za vidjeti. Laž je notorna da mrtvi izgledaju kao da spavaju. Ne, mrtvi izgledaju kao prazne ljušture. I svi koji smo prošli rat, koji smo prošli tu groznu traumu, teglimo za sobom spoznaju u što se sve čovjek može pretvoriti u hipu preko noći. I moramo raditi na tome da se oslobodimo toga, da vratimo vjeru u čovjeka ponovno. Zanima me još jedna stvar. Vi dolazite iz Osijeka. Osijek je isto tako bio tema nekih vaših romana, Unterstadt i Ničiji sinovi, opet se vraćam na njih. Zanima me, je li vam Osijek danas zanimljiv? Kako izgleda taj grad? Kako vam diše taj grad kao spisateljici? Kako ga doživljavate? Hoće li postati možda suvremeni Osijek, današnji Osijek, neka nova tema vašeg romana? Osim zmajeva koji ne leta. Da, pa ja u Osijek inače smještam radnje nekako, jer zapravo vizualiziram svaku urbanost kroz Osijek. Jer Osijek je moje najčvršće iskustvo urbanosti. Dakle, ne mogu pobjeći od svog grada. Ali Osijek je mjesto koje bi moglo biti najljepše mjesto na svijetu, samo kada bi se promijenile nekakve okolnosti. Dakle, Osijek ima sve potrebno za sreću. Samo je potrebno promijeniti mentalitet. Ono za čim ja žalim je to što se Osijeku pridodala nekakva ruralnost. Osijek je uvijek bio urban i Osijek je uvijek pratio tijekove europske kulture i civilizacije. A u zadnje vrijeme nekako uz Osijek vežemo tamburicu, kulen, brazdu, bečarac i tako. Je, Osijek je postojao u sklopu toga, ali istodobno njegovao i građansku kulturu. Kad ste spomenuli, još samo jednu stvar, kad ste spomenuli tamburicu, zanimala me uvijek ta stvar, sad ću vas pitati, imam priliku. Naime, uz sve što sam navela na početku, vaše vrline spisateljske i prevodilačke, vi ste pjevali kao kontraalt u zboru Osječkog HNK, ali ne samo to, fascinira me jedna druga činjenica da ste pjevali u heavy metal bendu i u darkerskom bendu. Uvijek me zanimalo kako je to zvučalo, kao koji bend, kako je zvučala ta muzika vaša? Pošto nisam upjevana, neću sada pjevati, da ne bih zakreštala, ali može me se čuti na YouTube-u, dakle, bend u kojem sam tada pjevala je Enola Gay. Isto zanimljivo, pjevala sam u Enoli Gay u Saratogi. Dakle, Enola Gay je onaj avion što je bacio atomsku bombu, a Saratoga je nosač aviona. Vrlo zanimljivo. A treći bend, taj Gothic Rock, je bio Glad. Zvučali smo pa prilično poput Iron Maidena ili Deep Purple-a. Zapravo najviše smo izvodili tuđe skladbe. Hvala Ivana na ovom gostovanju. Hvala vama. Dragi svi, bila je ovo još jedna Kultura s nogu. Gledajte nas i na multimedijskoj platformi HRTi, a informacije o ovoj i o drugim emisijama pratite na našim mrežnim stranicama. Doviđenja.